Pozdrav svima! Ovih dana navršava se točno 25 godina od sporazuma koji je dogovoren u američkoj vojnoj bazi u Daytonu, a potpisan u Elizejskoj palači u Parizu. Toliko toga je posljednjih dana rečeno o Daytonskom sporazumu da je teško biti originalan i inovativan. Sporazum kojim je u Bosni i Hercegovini zaustavljen rat, ali kako se zna reći nije uspostavljen najpravedniji mir, ovih dana su komentirali bivši i sadašnji političari, novinari i nazovimo ih obični građani. Moram priznati da se nikad ne osjećam potpuno opušteno kada govorim o situaciji u Bosni i Hercegovini i to iz više razloga. Prvo, ne živim u toj zemlji i što god da kažem može se uzeti kao popovanje, mudrovanje ili kao izraz nerazumijevanja situacije. Drugo, Hrvat sam i povjesničar, a nažalost upravo je i jedan Hrvat i povjesničar svojevremeno dobrim dijelom doprinio da stvari u Bosni i Hercegovini danas budu baš ovakve kakve jesu. Istina, on je za razliku od mene ujedno bio i hrvatski predsjednik. Dakle, pod cijenu da me se shvati na potpuno pogrešan način, nastojat ću, kao i uvijek i kao o svemu o čemu govorim, biti iskren i dobronamjeran. Prvo, Bosna i Hercegovina je danas vrlo specifična, komplicirana i u mnogo čemu jedinstvena zemlja. Službeno jedinstvena država, ali koja na svom teritoriju ima jedan dio koji se također smatra državom. Jedna od rijetkih, ne jedina, država čija himna nema tekst. I to ne zato što nije predviđen, već iz razloga što se konstitutivni narodi, odnosno njihovi predstavnici, nikako ne mogu složiti o čemu bi taj tekst trebao govoriti. Drugim riječima, umjesto simbola koji poziva na državno jedinstvo, himna Bosne i Hercegovine je jedan od najočitijih simbola podijeljene države. Bosna i Hercegovina je država s vrlo kompliciranim sistemom uprave, počevši od lokalne do državne razine. Mislim da bi većina građana Bosne i Hercegovine teško nekome sa strane mogla objasniti koja sve tijela i na kojim razinama donose zakone i koja su sve tijela i na kojim razinama zadužena za provođenje istih tih zakona. Ukupno 13 vlada i 13 premijera s gotovo 200 ministara samo su vrh zamrznutog birokratskog brijega. U Bosni i Hercegovini postoje gradovi koji se dijele na istočne i zapadne, pri čemu ove oznake najmanje ukazuju na strane svijeta, a primarno na etničke podjele. Bosna i Hercegovina je najprije država tri naroda, a tek onda svih njezinih građana. Po nacionalnom ključu se dijeli vlast i organiziraju sportska društva, kulturne institucije, profesionalne organizacije, univerziteti, škole, negdje i kafići. Iz toga proizlazi logičan zaključak da je u Bosni i Hercegovini daleko lakše i oportunije biti pripadnik određene nacije nego građanin. Što naravno jedno drugo ne isključuje, jer svaki pripadnik nacije je ujedno i građanin. Ali što ako neki građanin odluči da ne želi pripadati niti jednoj naciji? Kakve su šanse za uspjeh takvoj osobi? Mogao bih nabrajati ovakve kuriozitete u nedogled, ali sve su to manje više poznate stvari. Isto tako, naravno da nije Bosna i Hercegovina jedina upravno komplicirana zemlja, niti jedina u kojoj je nacionalni ili vjerski identitet često važniji od bilo kojeg drugog. Niti jedina čija himna nema tekst. Sjetimo se samo škotskog i irskog pitanja u Velikoj Britaniji, složenog i ne baš uvijek funkcionalnog belgijskog federalnog modela ili španjolske državne himne. Krivac za probleme u spomenutim državama je uglavnom kompleksno i u mnogočemu neprevaziđeno povijesno nasljeđe. A tko ili što je krivac za stanje u današnjoj Bosni i Hercegovini? Jer i najveći patrioti moraju priznati da zemlja s tako kompliciranim upravnim sistemom, s tako izraženim i sveprisutnim etničkim podjelama, a uz sve to s toliko devastiranom industrijom, s tako velikim brojem nezaposlenih i ostalim socijalnim problemima, teško može biti funkcionalna država. Treba li krivca tražiti u prošlosti? Samo djelomično, jer problemi koji Škoti ili Baske muče danas, mučili su ih i prije 50 godina. Međutim, Bosnu danas ne muče problemi koji su ju mučili recimo 1970-ih. Je li to rat? Opet samo djelomično, jer su se mnoga društva nakon rata puno bolje i puno brže snašla i počela razvijati. Uostalom, ne treba primjere tražiti u zapadnoj Europi. Dovoljno je sjetiti se razvoja koji je sama Bosna i Hercegovina doživjela u 25 godina od kraja Drugog svjetskog rata. Jesu li krivci susjedne države? Iskreno, da sam građanin Bosne i Hercegovine, nikada ne bi u potpunosti vjerovao niti Srbiji, niti Hrvatskoj, pogotovo kada darove nose.
Ali koliko god nekada neoprezno, neodmjereno, nesuvislo, pa čak i neprijateljski zvučale izjave političara iz ove dvije zemlje, mislim da su njihovi stavovi o Bosni i Hercegovini danas puno manje bitni i utjecajni nego što su bili prije 25 ili 30 godina. Mislim da je posebno pogrešno krivca tražiti u međunarodnoj zajednici. Ta teza obično krene s onom potpuno neutemeljenom tvrdnjom kako su nas u Jugoslaviji 90-ih stranci posvadili jer im nije odgovarala stabilna Jugoslavija. Nisu odlučili destabilizirati ni Čehoslovačku, ni Sovjetski savez i nisu odlučili posvaditi ni Čehe i Slovake, Estonce, Litvance i Ruse, nego samo nas. A onda mi, naivni i nevini Hrvati, Muslimani, Srbi, Albanci, počeli nemilice ubijati jedni druge, paliti si kuće, zatvarati jedni druge u logore. Na tu tvrdnju o zločestom zapadu iz 90-ih samo se nastavlja ona o zločestom zapadu danas, koju najbolje potvrđuje raskošni život i bahatost visokog predstavnika UN-a i svih ostalih predstavnika raznih europskih institucija koji u Bosnu i Hercegovinu samo dolaze zaraditi visoke dnevnice. I da se razumijemo, nije da odnos međunarodne zajednice prema Bosni i Hercegovini nije podložan kritici. Ali, kako kažu statistike, međunarodna zajednica je od rata do danas Bosni dala milijarde dolara i eura. Sjedinjene Američke Države su iz svog proračuna jedno vrijeme za Bosnu i Hercegovinu izdvajale više novca nego za Afriku. Svjetska banka je Bosni dala više pomoći po glavi stanovnika nego bilo kojem društvu kojem je trebala pomoć u poslijeratnom oporavku. Ako tako izgleda odnos prema zemlji koju se želi destabilizirati, kako tek onda izgleda odnos prema zemlji koju se želi pomoći? Suodgovornost za stanje u kojem se Bosna i Hercegovina nalazi danas sigurno snose različiti povijesni i sadašnji regionalni i međunarodni faktori. Ali najveću odgovornost ipak snose svi oni koji u Bosni i Hercegovini žive, rade, oni koji ju vode i oni koji biraju te koji ju vode. Drugim riječima, najveću odgovornost nose svi oni silni političari, ministri i premijeri, njihovi savjetnici, načelnici i gradonačelnici. Svi oni koji na važne pozicije zapošljavaju stranačke kolege i rođake. Svi oni profiteri koji su abnormalna bogatstva stekli tijekom rata i koji financijski pokušavaju profitirati i u ovoj aktualnoj krizi. Svi oni koji smatraju da je važnije da ih predstavljaju Hrvati, Srbi ili Bošnjaci nego ugledni stručnjaci, moralne i odgovorne osobe. Svi oni koji bi radije da im djeca idu u jednonacionalne nego u kvalitetne škole. Najveću odgovornost snose svi oni koji opravdanje za neuspjeh uvijek traže u tuđim, a nikad u vlastitim postupcima. Jer nema tog Bajdena, Putina, Incka, Vučića ili Milanovića koji Bosnu i Hercegovinu mogu uništiti, ali ni spasiti ako to građani Bosne i Hercegovine ne žele. A upravo u tome mi se čini da i jest najveći problem. U tome da mi proteklih 25 godina nije uvijek bilo najjasnije kakvu državu sami građani Bosne i Hercegovine zapravo žele.